mjesta. Osim Osjećana u postrojbi su bili borci iz cijele Hrvatske i svi su imali isti cilj – obraniti svoju domovinu. Za vrijeme pada Vukovara nas je bilo 176. Rekli smo da je poginulo 4 djelatnika, da su nas tukli danonoćno sa svih pozicija. Policija je podnijela jedan veliki teret. Rekao sam da je to bila jedna oružana sila u stvaranju, u prvim naletima stvaranja naše domovine Hrvatske. Zahvaljujući vojsci i policiji, Osijek je ostao nepokoren grad, istaknuo gradonačelnik Krešimir Bubalo. U to vrijeme, prisjeća se Bubalo, nije bilo lako ostati u gradu, ali upravo zbog svih onih koji su unatoč žestokim napadima srpskog agresora ovdje ostali, Osijek je obranjen. Danas se prisjećamo svih onih koji su dali svoje živote za Osijek, jer u tom trenutku nije bilo lako ostati u Osijeku, braniti, ja bih rekao, svaki dio grada, svaku ulicu. Agresija je bila doista snažna, imali smo neprijatelja koji je bio snažan i koji je imao itekako dobru i opremu. Prema tome, u tom trenutku taj inat, pozitivan inat i uspjeh koji smo polučili u Domovinskom ratu pokazao je da Slavonci, Baranjci i Hrvati znaju kad je najteže obraniti svoje. U sjećanje na sve poginule u Domovinskom ratu, osječki gradonačelnik danas kod kapelice Kraljice Mira na lijevoj obali Drave položio vijenac i zapalio svijeću.